U programu Proljeće s knjigom Matice Hrvatske naći ćete knjige koje vam doista trebaju. Nabavite ih u knjižari Matice Hrvatske s posebnim proljetnim popustom u Zagrebu u ulici Matice Hrvatske broj 2. Proljeće s knjigom Matice Hrvatske. Vaš najbolji izbor. William Shakespeare. Historije, tragedije, komedije, romance i poezija. Ranko Matasović, poredbeno-povijesna gramatika hrvatskog jezika. Ivan Šugar, hrvatski biljni imenoslov. Stjepan Damjanović, jezik hrvatskih glagoljaša. Proljeće s knjigom Matice Hrvatske, vaš najbolji izbor. Matica Hrvatska.